Poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik kanala RI, u kojem večeras donosimo. Veliki povratak kruzera u Riječku luku, koju će ovog ljeta krasiti još više jahti. Dovršetkom Porto Baroša Rijeka će dobiti jednu od najmodernijih marina na Mediteranu. Gradonačelnik Opatije Fernando Kirigin predstavio rezultate prve godine mandata te najavio gradnju bazena s najljepšim pogledom na Kvarner. U KBC-u Rijeka dozvoljene posjete bolesnicima. Na snazi ostaje obaveza ispravnog nošenja medicinskih maski u zdravstvenim ustanovama. Prvom studentskom regatom sutra počinje 23. Fiumanka. Velika Fiumanka i medijska regata na rasporedu su u subotu, bogat popratni program i na kopnu na nekoliko gradskih lokacija. Šturm je pobjednik 68. izdanja Kvarnerske rivijere. Kadeti Rijeke osvojili 3. mjesto. Vrijeme sutra pretežno sunčano, poslije podne porast na oblake, navečer i u noći na srijedu kiša i grmljavina, lokalno moguće i izraženi i pljuskovi. U Riječku će luku prema najavama ove godine uploviti ukupno 19 kruzera, a krasit će je i brojne jahte. No ipak pravu transformaciju luka će doživjeti dovršetkom projekta Porto Baroš. Tada ćemo imati jednu od najmodernijih marina na Mediteranu, sa oko 230 vezova i preko 130 novih radnih mjesta. Nakon gotovo 2 godine stanke zbog pandemije koronavirusa, u Riječku se luku na velika vrata vraćaju kruzeri. Prema najavama, uplovit će ih ukupno 19. Ono što je vrlo važno naglasiti da smo mi prije nešto više od 2 godine investirali u izradu novih distancera, odnosno pontona. I na taj način smo mogli osigurati vez za ove kruzere. Kao što znate, oni se servisiraju na unutarnjoj strani Mololonga. Uz kruzere luku će tijekom ljetnih mjeseci krasiti i jahte. Na prostoru pod upravom Lučke uprave Rijeka, ajmo reći od Lučke kapetanije pa do bunkera, mi možemo osigurati gotovo 90 vezova za jahte. Sve će se promijeniti završetkom projekta Porto Baroš, to je iz 2025. godine. Otvorit će grad Rijeku prema moru, to je marina koja ima oko 230 vezova. Otvorit će, kao što sam rekao, grad prema moru, zaposlit ćemo preko 130 ljudi. Nova tehnologija, to bi trebalo biti jedna od najsuvremenijih marina na području Mediterana. Dio marine u funkciji će biti već godinu ranije. Utjecat će povoljno na gospodarstvo, ali i turizam grada, koji već bilježi odlične rezultate. U prvih 5 mjeseci ostvarili smo 14% veći turistički promet nego rekordne 2019. Vjerujem da će se taj promet nastaviti i dalje. Zaista jedva čekamo tu 2025. da u Rijeci i u Porto Barošu, a i u ovom dijelu same putničke luke bude što više jedrilica, što više jahti, mega jahti. Nautički turizam na Kvarneru iz godine u godinu bilježi rast. Nautika je iznimno važna kao segment u ponudi turizma Kvarnera. Vidimo da u ovim pandemijskim godinama, bez obzira na cijelu situaciju, gosti koji su vezani za nautički turizam je bilo samo sve više i više. Osim za nautičare, projekt Porto Baroš će brojnim sadržajima te novim poslovnim mogućnostima unaprijediti kvalitetu života cijele Riječke regije. Uoči sjednice Županijske skupštine koja će se održati u četvrtak, na Županovom kolegiju danas su predstavljene ključne točke. Izvršenje i rebalans proračuna za 2022. godinu, za koji je istaknuto da je razvojan. Prijedlogom rebalansa konsolidirani proračun Primorsko-goranske županije za 2022. godinu povećao se za 126,9 milijuna kuna, odnosno raste na iznos od 1 milijardu 652 milijuna. Ja bih zapravo ovaj proračun, odnosno rebalans, definirao sa dvije riječi. Prvo da je on razvojan i drugo da je on usmjeren na projekte. Ono što je pozitivno i što se nastavlja trend iz prošle godine je da taj prihod većinom se odnosi na prihod od povećanja prihoda od poreza. Što govori o daljnjem oporavku gospodarstva, o
nekakvom rastu zapošljavanja, ali čini mi se i dijelom je posljedica inflatornih pritisaka, odnosno rasta plaća na području županije. I rashodi se povećavaju podjednako kao prihodi, istaknuo je Parat. Skoro 3/4 ide u povećanje upravnog odjela školstva i zdravstva. Na stavci dostupnost na primjenoj razini zdravstvene zaštite, ona raste za skoro 10 milijuna kuna. Iza toga se zapravo nalazi 3 milijuna kuna koje smo planirali za pomoć Zavodu za hitnu medicinu i 7 milijuna kuna u zajednički fond za zdravstvo koji će se rasporediti posebno odlukom Županijske skupštine koju očekujemo u 9. mjesecu, a veći dio je usmjeren prema našem domu zdravlja i to prema održavanju i financiranju standarda zdravstvene zaštite na našim najugroženijim područjima, odnosno na području Gorskog Kotara i na području otoka. Dodatnih 700 tisuća kuna namijenjeno je dogradnji osnovne škole Ivana Rabljanina u Rabu, te oko 600 tisuća za pomoćnike u nastavi. I 500 tisuća kuna smo planirali za pomoć održavanju zgrade HNK Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci, dakle 520 tisuća kuna sa kojim se planira onda obnoviti ovu stolariju. Višak sredstava raspoređuje se i na kapitalne projekte poput dovršetka izgradnje nove žičare na Platku, razvoja mreže sanjkališta u Gorskom Kotaru, a udvostručuju se i sredstva za poticanje razvoja poduzetničkog potencijala. Također se za 1 milijun kuna povećavaju i sredstva namijenjena financiranju javnih potreba u sportu. U KBC-u Rijeka se dozvoljavaju posjete bolesnicima. Zbog povoljne epidemiološke situacije vezane uz smanjenje broja aktivnih slučajeva COVID-19, prema odluci Ministarstva zdravstva o prestanku važenja odluke o posebnim sigurnosnim mjerama u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalne skrbi, krizni stožer KBC-a Rijeka donio je odluku da se dozvoljavaju posjete bolesnicima. Prema prijedlogu Povjerenstva za bolničke infekcije dozvoljava se jedan posjetitelj bolesniku u uobičajenim terminima, radnim danima od 15.30 do 17.30 sati, a vikendima i praznicima od 14 do 17 sati. Posjetitelji su prilikom boravka u bolnici dužni koristiti osobnu zaštitnu opremu i poštivati druge propisane preventivne mjere. Na snazi ostaju obaveze ispravnog nošenja medicinskih maski u zdravstvenim ustanovama, pa i u KBC-u Rijeka. Odlukom kriznog stožera ukida se obaveza dokazivanja imunosti COVID potvrdom ili nezaraznosti testiranjem na SARS-CoV-2 za pacijente i druge korisnike zdravstvenog sustava, osim u posebnim slučajevima prema procjeni liječnika, indikacijama u bolničkom radu te pri medicinskom postupku u kojem se oslobađa velika količina aerosola. Prošla je godina dana od stupanja na dužnost gradonačelnika Fernanda Kirigina, koji je današnjim osvrtom zaključio kako je velik dio programa već ostvaren, a pokrenuti su i dugoročni projekti. Najavljena je i gradnja bazena s najljepšim pogledom na Kvarner. Iza gradonačelnika Opatije je 12 izazovnih mjeseci mandata. Analizu ostvarenog podijelio je u 3 grupe. Projekti koje smo naslijedili, pojedine doradili i, ono što je najvažnije, završili. Druga grupa je grupa, to su ostvarene točke predizbornog programa, i treća grupa su projekti u pripremi čija se realizacija očekuje u budućnosti. Centar za inkluziju, poludnevni boravak za osobe s invaliditetom i Centar za inovaciju u turizmu jedni su od istaknutih projekata. To je Habacija, svi ste bili prisutni. Ono što nas raduje, imali smo do sada 20 korisnika, a od tih 20 dvoje ih je čak otvorilo svoje privatne tvrtke. Uređenje i interpretacija povijesnog škvera u IKI u završnoj je fazi te se broje dani do otvorenja. Transparentnost proračuna, povlašteno parkiranje i veće naknade umirovljenicima realizirana su predizborna obećanja. Uvedena je potpuna transparentnost proračuna, vidljiva je svaka proračunska kuna kako se troši i to putem naših novih web stranica. Znači, ako gradonačelnik ode na kavu, to je lijepo vidljivo. Uveli smo 1042 sata za simboličnih 10 kuna mjesečno. Te benefite koje imaju građani grada Opatije nema nitko u Hrvatskoj, a niti regiji. 2 sata dnevno oni mogu parkirati bilo gdje po Opatiji.
Jedan od nadolazećih prioriteta je rekonstrukcija nogometnog stadiona, dogradnja osnovne škole, izgradnja stanova, garaže i parkinga, ali najistaknutija je gradnja gradskog bazena u neposrednoj blizini dvorane. Bazenska školjka je namijenjena za waterpolo utakmice, treniranje, treninge. Ona je 25x34, a podizno dno u dvije trake kako bi omogućili isto rekreaciju i školu plivanja. Dobili smo bazensku školjku kad se pliva, rekreira, trenira, zapravo taj dojam infinity poola sa pogledom na Kvarner. Na zaleđe Opatije, koje je također u predizbornom programu zauzelo jedno od prioritetnih mjesta, osvrnula se zamjenica gradonačelnika. Izvršili smo završne radove na domu Veprinac kao i unutarnje opremanje. Započeli smo i s radovima na primjerenom uređenju okoliša doma Veprinac. Uređen je i centar Poljana, odnosno uređeno je parkiralište u centru. Slijedi još uređenje manjeg dječjeg igrališta na tom području i zelene površine. Za poljoprivrednike uvode se novi poticaji, a u praksu su uvedeni i redovni obilasci Opatijaca po Velikoj Učki. I na kraju posebno veseli spremnost naših građana na suradnju i brojne ideje koje nas s entuzijazmom iznose. Novi dom zdravlja i vatrogasni dom svakako će podići standard i sigurnost građana, a u fazu realizacija ušla je i rekonstrukcija javne rasvjete. Sve je spremno za jednu od najpoznatijih riječkih manifestacija Fiumanku, koja ove godine u svom 23. izdanju donosi i nekoliko noviteta, te bogat popratni program na kopnu. Aktivnosti počinju sutra studentskom regatom, dok je jedriličarsko finale rezervirano za subotu. Jedinstvena i drugačija od ostalih, međunarodna jedriličarska regata Fiumanka u tjednu koji je pred nama okupit će brojne zaljubljenike u more i jedrenje. Dani jedrenja u Rijeci počinju sutra prvom studentskom regatom. Studentska Fiumanka ima stvarno veliku perspektivu. Evo, to smo dobili informaciju iz ostalih zemalja Europe koji se jedva čekaju uključiti iduće godine kad pustimo i kad otvorimo studentsku Fiumanku za Europu. Tome se veselimo i ta regata bi stvarno mogla postati nešto posebno. Na trodnevnoj studentskoj regati sudjelovat će 16 posada studenata i djelatnika Riječkog sveučilišta, dok se u subotu na 23. Velikoj Fiumanki očekuje oko 150 domaćih i inozemnih posada. Svi čekaju nekako puno vjetra, ja ne čekam puno vjetra, ja čekam da bude lijepo, malo vjetra, nek se ljudi zabave, nek se ljudi kupaju, nek im bude lijepo i nek im ostane lijepo i uspomeni. U subotu će se održati i medijska regata. I ove godine u smanjenom opsegu uz sudjelovanje isključivo domaćih medija, no reportaža s Fiumanke biti će poslana u sve zemlje Europske unije. Mi smo jedina regata koja skupa starta i skupa ulazi u cilj bez obzira koje si kategorije. Znači oni obiteljski krstaši ulaze s onim najbržima, tako da to je jedinstveno u svijetu. Fiumanka je ove godine dobila i novog partnera iz grupacije Lursen koji se u manifestaciju uključio novom regatom. U petak će iz Riječke luke isploviti 16 brodova sa 100 natjecatelja, Lursenovih zaposlenika i poslovnih partnera. Gledamo to kao veliku priliku da pod broj 1 dižemo timski duh naših zaposlenika, da malo se i čeliče u nekakvom natjecateljskom duhu, ali isto tako i sa internacionalnim i domaćim partnerima sa kojima radimo vrijedno tokom godine, da se malo okupimo, da im pokažemo tu našu Rijeku na koju smo ponosni. Osim u Rijeci, jedrit će se i na Preluku na državnom prvenstvu u windsurfu. No Fiumanka nije tek regata koja privlači samo jedriličare, već manifestacija na koju rado dolaze brojni posjetitelji i natjecanja promatraju s kopna. Prekrasan je uvod i u proslavu Svetoga Vida, dana zaštitnika grada Rijeke. Očekujem stvarno veliki odaziv, dobar popratni program, koncerte, zabavu, manifestacije, nešto za sve Riječanke i Riječane, ali za sve one koji će tih dana boraviti u gradu Rijeci. Ima puno sadržaja, od Trga 128 gdje je placa pod zvijezdama, do Gata Karoline Riječke, samog terminala sa svojim koncertima, zabavom, hranom, pićem i svim ostalim, tako da evo, ovim putem možemo pozvati sve da dođu. Fiumanka je kao i do sada besplatna za sudionike, a s ovjerenom prijavom za regatu posadama je osiguran i besplatan vez u Riječkoj luci.
Ericsson, Nikola Tesla, najveći hrvatski izvoznik znanja i lider u području ICT-a, sa više od 3500 zaposlenih stručnjaka u uredima u Zagrebu, Splitu i Osijeku, otvorio je ured i u Rijeci. Vukovarska 7A, adresa je novootvorenog ureda najveće informatičke kompanije Ericsson Nikola Tesla. Meni je izuzetno drago da je Ericsson Nikola Tesla kao vodeća hrvatska kompanija u Rijeci otvorila svoj ured. Nadam se naravno da će ured rasti kako brojem zaposlenika, tako naravno i svim aktivnostima koje će provoditi na ovom našem području. Ericsson Nikola Tesla broji više od 3500 zaposlenih stručnjaka u uredima na području cijele Hrvatske. Ericsson Nikola Tesla je kompanija koja se kontinuirano razvija, kontinuirano zapošljava. Evo, prošle godine smo zaposlili preko 400 novih stručnjaka. Imamo jak razvojni istraživački centar, ulažemo u inovacije i potencijal za daljnji rast i razvoj kompanije. Prije otvorenja svakog ICT ureda, kompanija pomno analizira nekoliko aspekata koji su važni za rad i razvoj. Potencijal za zapošljavanje ICT stručnjaka glavni je aspekt otvaranja novog ureda. Mi vjerujemo da u Rijeci i u širem području oko Rijeke postoji potencijal za kvalitetne ICT stručnjake, stručnjake u najvećem broju sa STEM područja. Suradnja sa sveučilištima i suradnja sa lokalnom i regionalnom samoupravom također su neki od elemenata za otvaranje ureda na nekom području. Ericsson Nikola Tesla je lider u informatičkim tehnologijama i naš partner već od prije 10 godina kada smo pokrenuli širokopojasni pristup internetu zbog naših ruralnih krajeva. Ericsson Nikola Tesla jedna je od kompanija koje su dio projekta CECOM. Pokaže li se otvaranje novog ureda dobrim za Ericsson, u Rijeku bi mogli stići i druge velike kompanije. Ovo vrijeme je stvarno transformacije Rijeke i Županije, od klasičnih djelatnosti turizma, brodogradnje i tako dalje, drvne industrije. Prelazak na nove tehnologije jamči ostanak naših visokokvalificiranih ljudi, suradnju sa sveučilištem, razvoj zelenog, digitalnog, pametnog i na tom planu evo i stižu nam i drugi iz Njemačke, grupa Lursan i tako dalje. Povodom otvorenja pripremljen je zanimljiv tehnološki demo koji je prikazao čime će se sve zaposlenici baviti u novom uredu. U HKD-u na Sušaku održana je dodjela nagrada za učenike i odgojno-obrazovne radnike za postignute rezultate na natjecanjima, susretima i smotrama u prošloj školskoj godini. 43 mentora i 55 učenika iz riječkih osnovnih i srednjih škola nagrađeno je za postignute uspjehe u 2020. i 2021. godini. Ovo je vjetar u leđa, ovo je jedna podrška, ovo je zapravo poruka da ih vidimo, da ih čujemo, da smo tu zbog njih. Neki od njih već jesu, neki će tek postati naši stipendisti, obzirom da mi između ostalog dodjeljujemo i stipendije prema kriteriju darovitosti, odnosno izvrsnosti. Program je svojim nastupom na harmonici otvorila Vanessa, koja je ujedno zajedno sa svojim mentorom dobila nagradu za svoja postignuća. Osjećam se dosta počašteno, jer kako je bila korona, sve je dosta stagniralo i onda sad dodjele i idemo dalje u nove pobjede. Ja sam izuzetno ponosan, baš zato Vanessa sada već studentica, ona nastavlja svoj razvojni put, tako da se ja danas slušao malo i sa sjetom i sa ponosom istovremeno. Za osvojeno treće mjesto na državnom natjecanju iz kemije nagrađen je Karlo kao i njegova mentorica Carmen Benazić. Doista smo jako ponosni i ja i učenik na postignutim rezultatima i nadam se da će tako nastaviti i dalje. Sigurno je dobro biti nagrađen za uspjeh na natjecanju, no puno je bolje osjećaj sam uspjeh na natjecanju. Nagrade nisu zaobišle ni one najmlađe. Paola je bila uspješna na natjecanju iz talijanskog jezika. Prvi dio bio gramatika i onda B je vezano za neki tekst i onda se smo morali napisati razumijevanje nekog teksta i još malo i gramatiku. Uzvanike su na dodjeli zabavljali učenici pjesmom, glazbom i recitacijama. Danas sam recitirala kupovanje vremena i jako mi je bilo lijepo taj doživljaj i sve. Uživala sam stvarno. Državna natjecanja, susreti i smotre učenika osnovnih i srednjih škola odvijaju se po programu Agencije za odgoj i obrazovanje i Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. U Puli je uz mnoštvo rasplesane djece otvoreno jubilarno 15. izdanje festivala dječje knjige Monte Librić. Svakodnevno će se održavati na dvije lokacije i traje sve do nedjelje.
Najstariji festival dječje knjige u Hrvatskoj, Monte Librić, po 15. je puta svečano otvoren u centru grada u parku Petra Krešimira IV. Nasuprot dvojnih vrata. Ceremoniju otvorenja vodili su Ježurka Ježić i Lisica Mica, životinski likovi iz poznate slikovnice Branka Čopića, obzirom da je ovogodišnja festivalska tema Librić Zoopark, koja je posvećena upravo životinjama, glavnim junacima brojnih priča za djecu. Ježa i Liju upriličili su glumci Mario Kovač i Petra Težak, Zagrebačkog kazališta Tvornice Lutoka, a prema scenariju i režiji Petra Radin i Marija Kovača. Rednji dan hoda, širi se strava, njegovim dragom usuje sama. Publici se prvi obratio istarski župan Boris Miletić, koji se prisjetio prvog Monte Librića, poručivši djeci da čitaju knjige, maštaju i uživaju u svojoj mladosti. A ovo je jedan doista jedan jedinstven festival u Hrvatskoj koji spaja i kulturu s jedne strane, ali i odgoj, obrazovanje i zabavu. I zato je doista čestitka organizatorima, 15 godina nije malo, dvije teške godine korone, ali srećom to je, nadam se, zauvijek iza nas, a vidimo radost i veselje kod djece, prema tome onda svi možemo biti samo puna srca. Posebnost Monte Librića leži i u njegovoj dvojezičnosti, italijanskom programu Piuke una storia, koji je ovoga puta iznikao iz partnersko-kreativne suradnje sa Pulskom zajednicom Talijana. Quello che devo dire a tutti, voi piccoli polesani, che finalmente al Monte Librić ci saranno tantissimi avvenimenti, spettacoli e soprattutto libri in lingua italiana proprio per voi. Direktorica festivala Slavica Čurković zahvalila je svima koji Monte Librić prate od početka, posebno djeci. Veselimo se ponovnom živom susretu djece sa autorima, razgovorima, druženjima. Jednu temu smo pomalo nesvakidašnju odabrali. Librić Zoo Park je naziv teme. Naravno, govorimo o životinjama, česte su u dječjim knjigama, ali posebno iznenađenje ovog Librića je dolazak živih životinja, egzotičnih životinja, domaćih, divljih ptica, dakle raznih životinja u ovaj naš predivni Pulski park. Potporu festivalu dalo je Ministarstvo kulture i medija, te i izaslanica ministrice Maja Zrnčić čestitala organizatorima na jubilarnom 15. izdanju. A festival je otvorenim proglasio pulski gradonačelnik Filip Zoričić. Na taj festival smo iznimno ponosni, posebno mi je drago da evo djecu poučavamo, motiviramo da čitaju. Posebno danas je lijepa simbolika jer evo imamo puno pogonu Monte Librić i priča o ježevoj kućici koja je simbol skromnosti, hrabrosti, očuvanja doma bez obzira i borbe za opstanak na jedan pozitivan lijep način kroz jednu basnu koju smo čitali kad smo bili u školama. Evo, to je jedna lijepa poruka iz cijelog ovog događaja. Festival će do nedjelje svakodnevno biti otvoren od 8 do 21 sati i to na dvije lokacije, u Librić parku i u klubu knjižara Giardini 2. Gotovo 70 izdavača izložit će više od 4000 naslova uz velik izbor knjiga na talijanskom jeziku na dvije navedene festivalske lokacije. Knjige će biti snižene i više od 50%, a određeni izdavači pripremili su i posebne dodatne promotivne akcije. Kadeti Šturma pobjednici su 68. izdanja Kvarnerske rivijere, nakon što su u finalu svladali Dinamo 2-0. A nogometaši Rijeke pobjedili su Osijek 2-0 u utakmici za treće mjesto. Kadeti Rijeke pobjedili su Osijek 2-0 u utakmici za treće mjesto 68. izdanja Kvarnerske rivijere. Nakon nesretnog poraza u polufinalu od Šturma u ruletu 11-teraca, Rijeka je uspjela zadržati potrebnu razinu igre i zasluženo stigla do nove pobjede. Napadač bijelih David Ščira najbolji je strilac turnira, ali velikog zadovoljstva i nije bilo. David bi 100 takvih nagrada zamijenio za triumf njegove Rijeke. Rano promijenio bi odmah. I šteta što smo polufinalu izgubili, nezasluženo, ali idemo dalje. Dojam o cijeloj Kvarnerskoj rivijeri vratila se nakon dvije godine. Da, pa evo, drago mi je se vratila zbog te korone i to je to. Da. Nisi najbolje volje, gledaš kako se druge vesele, bit će bolje druge godine. Jedan trofej ste uzeli vi ove godine, tako, kupio vitrinama. Drago, to je stvarno super, bili smo bolnična momčad cijele godine i to je to, baš mi je. Strijelci za Rijeku utakmici za treće mjesto bili su Duje Korač i Strahinja Tešović.
Kovača. U finalu prvi austrijski trijumf u gotovo 70 ljeća jednog od najvećih evropskih kadetskih turnira. Šturm Graz Dinamo 2-0. U trenutku kada je glavni sudac Marin Rožman odsvirao kraj finala, krenulo je veliko slavlje austrijskih nogometaša, koji su kroz cijeli turnir pružali dobre igre, a u polufinalu i finalu čvrstom obranom, svojim zaštitnim znakom, stigli do velikog trofeja. Antonio Ilić proglašen je i najboljim igračem turnira. Pa dobro, to je ova prva sezona za mene bila kod Šturma, kod ove nove ekipe i za mene to bilo nešto posebno da sam osvojio to prvo mjesto i ove golove što sam zabio. I drago mi da sam postao najbolji igrač turnira. Ovaj turnir se meni stvarno svidio, sve je bilo u redu, imali smo malo komplikacije na početku, nismo došli u taj turnir kako smo trebali, ali na kraju krajeva osvojili smo ovaj turnir i drago nam je. Nagrada za najboljeg vratara turnira zasluženo je pripala čuvaru mreže pobjedničke momčadi Henriju Timotiju Obiju. Hrvoje Stilinović s riječkim je kadetima ove sezone osvojio kup, a unatoč jako dobroj igri na Kvarnerskoj Surivijeri, zbog promašaja u polufinalu sa Šturmom, ostali uskraćeni za završni obračun. Osvajači kupa i treće mjesto, žao nam je što nismo bili u ovom velikom finalu i da pokažemo još jednom da smo dobra i jaka ekipa, ali evo, odigrali smo utakmicu za treće mjesto, kod je naše finale, dali smo sve, ostavili smo srce na terenu i zasluženo pobijedili jednu dobru ekipu Osijeka. Dojam Kvarnerska nakon dvije godine se vratila odlično. Izvrsna, izvrsna. To je jedan turnir koji je stvarno jedan od najjačih u Europi za ovo godište i evo, bilo je čas udjelovati na njemu. Iza nas je 68. Kvarnerska Rivijera. Povijesna po tome što je prvi put triumfirao jedan austrijski klub i što nam se vratila nakon dvije godine pauze zbog pandemije. Možemo samo zamisliti koliko bi širok bio osmijeh Roberta Komena, čovjeka koji je naš klub vodio u jednom od najtežih razdoblja, pa ga predao u trofejne ruke Damira Miškovića i koji je godinama sa silnom ljubavlju brinuo o velikoj svjetskoj Kvarnerskoj Rivijeri. Bravo Šturm, bravo svima koji su sudjelovali i onima koji su organizirali turnir. Vidimo se sljedeće godine. Toliko za danas, poštovani gledatelji. Hvala na pozornosti, ugodna večer i doviđenja.